Hvaljen Isus i Marija, dragi gledatelji, dobrodošli u Izdvojeno. 21. godina djelovanja za klapu Hrvatske ratne mornarice bila je vrlo plodonosna. Priznanje za osobite zasluge u promicanju Hrvatske te audijencija kod Svetoga Oca samo su neki od posebnih trenutaka za klapu Sveti Juraj koji su se dogodili ove godine. Pozdravljam hrvatske hodočasnike, osobito vjernike vojnog ordinarijata u Republici Hrvatskoj, članove Ministarstva obrane, Ministarstva unutarnjih poslova te Ministarstva branitelja, kao i članove vatrogasne zajednice, zajedno sa njihovim obiteljima u pratnji biskupa vojnog ordinarija i svećenika. Dragi prijatelji, hodočašće koje trenutno vršite povodom 25. obljetnice vojnog ordinarijata neka vam dade obnovljenu nadu i radost vjere, kako biste mogli nastaviti davati dragocjen doprinos vašega rada u društvu u kojemu živite. Neka vas na vašemu putu prati stalni zagovor Blažene Djevice Marije. Neka do svih vas doprije i moj blagoslov. Hvaljen Isus i Marija. Svećenik Splitsko-Makarske nadbiskupije i djelatnik je u državnom tajništvu Svete Stolice. Evo nam klape, Sveti Juraj. Zdravo, Djevo. Krasno. S nama je u studiju večeras, dragi gledatelji, stožerni narednik Marko Bralić, zapovjednik klape Sveti Juraj Hrvatske ratne mornarice. Hvaljen Isus i Marija, dobra vam večer i dobro nam došli. Vaza budi, dobra večer vama, dobra večer svim gledateljicama i gledateljima Laudato televizije. Evo, drago mi je da u ovoj za vas vrlo plodonosnoj godini vas možemo ugostiti još koji put na Laudato televiziji. Približavamo se polako kraju 2022. godine i dosta toga se dogodilo za klapu Svetog Juraja Hrvatske ratne mornarice. Pa idemo onda onako nekako redom, kronološki, da možda i našim gledateljima bude jasnije što se sve izdogađalo i koje su se to lijepi događaji i manifestacije i lijepe nagrade za ovu klapu dogodile kroz ovu godinu. Idemo prvo reći da je iza vas zapravo sada već malo više od 20 godina djelovanja. Samu 20. godišnjicu ste obilježili prošle godine. Što se tiče sastava, što se tiče samih dionika klape, kako je ona izgledala na početku, a kako danas? Pa evo, 21 godina je od osnivanja i rada mornariške klape, klape Sveti Juraj Hrvatske ratne mornarice iz Splita. I da, ova godina je zaista uspješna, rekao bih plodonosna, kad su u pitanju brojne nagrade i brojna priznanja koja su dodijeljena klapi Hrvatske ratne mornarice Sveti Juraj. Krenut ćemo evo od prve nagrade koju smo dobili tamo u trećem mjesecu. Dakle, to je nagrada Porin za najbolji album u kategoriji etno-folklorne pop glazbe. Za najbolji album. Album koji nosi naslov Plovice mora. Dakle, album po istoimenoj pjesmi je dobitnik Porina i to je zaista za nas bila jedna neočekivana nagrada s obzirom na zaista veliku konkurenciju.
koju smo imali u toj istoj kategoriji, u toj istoj skupini u kojoj smo nominirani. Porin je sam po sebi najveća glazbena nagrada i najveće strukovno postignuće koji jedan ansambl, dakle vokalni ansambl kakav je Klapa Sveti Juraj Hrvatske ratne mornarice, može postići. I to je zapravo priznanje struke za evo svih ovih 20, odnosno 21 godinu, rekao bih, prvenstveno napornog rada, brojnih odricanja, to je vrijeme brojnih putovanja, dokazivanja. I evo, Bogu hvala da je to i struka prepoznala, naravno da su to prepoznali ljudi, naši slušatelji, i da je na jedan ovakav način, rekao bih, okrunjen taj naš dugogodišnji rad. Plovice mora, dakle, pjesma koja se nalazi na albumu, ujedno je na inicijativu hrvatskih pomoraca proglašena himnom hrvatskih pomoraca. I to nam je isto jedno tako veliko priznanje. Dakle, na inicijativu svih pomorskih fakulteta, pomorskih udruga, sindikata pomoraca Hrvatske, Jadrolinije, brojnih udruga pomorskih kapetana. Dakle, jednoglasnom odlukom je zaključeno, odnosno proglašeno, da naša pjesma Plovice mora bude ujedno i njihova himna. I to nam je zaista, evo, i kao mornarima i kao hrvatskim mornarima, hrvatskim vojnicima, velika radost i velika čast da su naše kolege, pomorci, se prepoznali u toj pjesmi i da su je zapravo proglasili svojom himnom. Daljna postignuća i dostignuća svakako, ono što je zanimljivo, što je spektakularno, rekao bih. Idemo se još samo, dok ne krenemo dalje, zadržati. Aha. Htjela sam pitati, kada kažete brojna odricanja, kako, još malo nam recite više o ovih proteklih 20 godina, kako izgledaju pripreme, kako izgledaju vaši zajednički nastupi, na koji način se to Klapa Hrvatske ratne mornarice priprema za nastup, gdje putujete, tko vas je sve u ovih 20 godina, naravno ne možemo nabrojati sve, ali koja su bila vama neki značajniji nastupi. I ono što bih voljela isto samo da spomenemo, da ste zapravo prvi javni nastup imali 2001. u Lurdu na Međunarodnom vojnom hodočašću. To je sigurno bilo prekrasno mjesto, prekrasan nastup, sigurno emocije, onako vatromet emocija, što bi se reklo. Da, evo, ja puno puta znam kazati da smo Bogu zahvalni, a prvenstveno Gospi, njegovoj majci, koja nas je okupila u Lurdu i sačuvala u zajedništvu sve ove godine. Dakle, u Lurd smo krenuli na inicijativu Vojnog ordinarijata u Republici Hrvatskoj, prvenstveno na inicijativu monsinjora Josipa Šantića, prvog generalnog vikara vojnog ordinarijata, i našeg sad umirovljenog vojnog biskupa Jurija Jezerinca, a s ciljem da na tom međunarodnom susretu vojski svijeta, koji se svake godine događa u Lurdu u mjesecu svibnju, nastupimo na svečanosti međunarodnog susreta vojski svijeta, na svečanosti otvaranja, na kojem sudjeluje više od 40 zemalja. Te godine, prema službenoj statistici turističke zajednice Lurda, je sudjelovalo više od 30.000 vojnika. I naš nastup na svečanosti otvaranja u Bazilici Pija X je zaista bio svojevrsna senzacija, atrakcija. Izašli smo u svečanim monaričkim bijelim odorama i naravno pripremili smo se prvenstveno duhovnim sakralnim skladbama s kojima smo predstavljali svoju vojsku. Taj akapela izričaja je bio zaista svojevrsna senzacija i atrakcija kako za sve te strane vojnike, tako i za hrvatske vojnike, jer se je hrvatska riječ, hrvatski jezik na poseban način kroz pjesmu čuo u Lurdu, gdje ja, onako iskreno znam kazati, se zaista osjeća da je tu nebo dotaklo zemlju. Nismo imali dugotrajniju viziju Klape. Dakle, mi smo bili okupljeni iz različitih klapa
kao pripadnici Hrvatske vojske otići prezentirati svoj narod, svoju vojsku, našu kulturu, našu tradiciju, našu vjeru, našu pripadnost Katoličkoj crkvi. Međutim, kao što sam rekao, stvorila se nakon tog prvog nastupa jedna realna opravdanost da jedan ovakav sastav trajno egzistira i postoji u sklopu Hrvatske vojske, u sklopu Ministarstva obrane Republike Hrvatske. Rekao bih da imamo tu privilegiju, tu čast u odori pobjedničke Hrvatske vojske predstavljati svoj narod, naš identitet, našu kulturu, našu vjeru na jedan poseban način, pjesmom koja ruši sve barijere, sve granice i gdje na jedan suptilan način zaista svjedočimo i svoju vjeru i svoju pripadnost hrvatskom narodu i svo to bogatstvo koje se osjeća kroz taj naš klapski glazbeni izričaj. Kada govorite o odricanju, na koji način su se ta odricanja događala? Što je to sve uključivalo zapravo? Pa, klapa je, ja to znam onako slikovito kazati, ko jedna nogometna momčad. Imate kvalitetne momke koji imaju dobre potencijale, ali rad, trud i samo rad i trud stvaraju uspjeh. Ne talenat. Talenat je onaj minimum, zapravo onaj Božji dar kojeg imate. Suhi glas. Sve drugo je uporan rad, vježbanje godinama, svakodnevno prakticiranje pjevanja. I naravno, učestali nastupi. Mi se pripremamo, vježbamo da bismo nastupali, da bi ljudi to čuli, vidjeli, ocijenili. Zato evo svi vokalni sastavi se pripremaju, nastupaju, odlaze na brojne festivale, na susrete, događanja, glazbene manifestacije. I tu zapravo ljudi mogu vidjeti i osjetiti koliko su oni zapravo kvalitetni, koliko su pripremljeni i koliko još prostora postoji da idu naprijed i da stvaraju sve veći rezultat. Klapa je jedno specifično tijelo gdje smo mi jako često bivamo odvojeni od obitelji i sigurno da su velika odricanja i u tom smislu da smo često van obitelji koje nas doma čekaju, da nam često nedostaju i djeca i supruge i da mi njima često nedostajemo. Ali kad se vidi ovo jedno poslanje koje klapa ima i ovaj jedan uzvišeni cilj, onda postoji opravdanost u svim tim odricanjima i itekakva opravdanost. I evo, u jednom takvom ozračju i vjere i pravog cilja, mi znamo kazati, kad imate pravi kurs, kad znate i kad stremite pravom cilju na pravi način, onda je rezultat nešto što samo po sebi dolazi. Možda ne odmah prve godine, druge, ali evo, nama se dogodilo u ovoj 21. godini da su uslijedile brojne nagrade, brojna priznanja, neke sam već spomenuo, a evo, u nastavku ćemo i druge. Sad ćemo i ostale. Dakle, rekli smo Zaporina koji je bio u ožujku ove godine. U lipnju ste nastupili na koncertu Progledaj srcem, što je doista bilo prekrasno za svu našu publiku kasnije koja je bila na stadionu, a kasnije i sve one koji su mogli evo nedavno pogledati i samu snimku koncerta u programu Laudato televizije. Koliko vam je to značilo? Kakav je bio osjećaj za vas na stadionu u Maksimiru, kakav je bio osjećaj u sve one druge izvođače, a pogotovo uz ovoliko veliku publiku? Pa, koncert Progledaj srce je zaista u pravom smislu riječi spektakl. Spektakl duhovne glazbe, ali ja bih rekao i spektakl vjere i domoljublja. I zaista, ovo ne kažem tek tako, ali veliko hvala Laudatu. Veliko hvala svim ljudima koji su radili na projektu koncerta Progledaj srce. Jer je to zaista događaj koji je po meni nemjerljiv u Republici Hrvatskoj. Naime, pričamo o prepunom stadionu Maksimir u Zagrebu i 50.000 okupljenih mladih ljudi, mladosti,
koja pjeva, moli Boga, koja je toliko ponosna na svoje domoljublje, na svoju vjeru, na svoj identitet. Toliko pozitive na jednom mjestu, toliko radosti. Ja ne znam gdje sam to susreo. Dakle, mi smo imali brojne koncerte i nastupe. Prije spomenutog koncerta smo recimo nastupili na nogometnoj utakmici gdje smo imali čast našoj nacionalnoj reprezentaciji izvesti nacionalnu himnu u Osijeku. Pa nakon tog koncerta smo gostovali na Poljudu u Splitu na utakmici protiv francuske reprezentacije i veličanstveno je iznad svega ponosno za nas kao pripadnike Hrvatske vojske intonirati Lijepu našu na takvom jednom nogometnom spektaklu. Brojni su koncerti doček vatrenih kao viceprvaka svijeta na Trgu Bana Jelačića u Zagrebu je zaista nešto što ćemo pamtiti. Tada smo izveli Moju domovinu. Međutim, ovaj događaj na Maksimiru je po meni bez presedana. Dakle, od produkcije, od light showa, zvuka, tona, okupljenog mnoštva do tog jednog zajedništva, jedne pozitivne poruke. To je nešto što je zaista potrebno Hrvatskoj danas, našim ljudima danas. Jedna lijepa poruka, poruka nade, poruka budućnosti. Pogotovo u vremenu i prostoru u kojem smo, je često u medijima u prvom planu, su negativne vijesti. Su loši događaji, loše poruke, nekakvo beznađe. Ovo je zaista u tom smislu koncert koji je vrijedan da ga se emitira ne samo na Laudato televiziji, nego rekao bih i na nacionalnoj televiziji i na svim televizijama diljem Lijepe naše i diljem svijeta. Jer to je zaista svjetski projekat vrhunske produkcije, kao što sam već rekao, ja sam ono oduševljen. Ja mislim da mi nikada nismo u naših 21 godinu nastupili na svjetski bolje uređenom projektu u smislu standarda i svega onoga što to podrazumijeva. Hvala vam na tim riječima. Nakon toga, dakle, u kolovozu je uslijedilo jedno doista posebno priznanje i to u prigodi Dana pobjede domovinske zahvalnosti i Dana hrvatskih branitelja. Odlikovanje Red hrvatskog trolista za osobite zasluge u promicanju ugleda Republike Hrvatske i Hrvatske vojske koje vam je uručio predsjednik Zoran Milanović. Koliko vas je to dotaklo vama i svim članovima Klape? Koliko je to za vas bilo bitno i poseban doživljaj zapravo za primiti ovako jednu nagradu? Svaka nagrada je zaista motivirajuća i vrijedna. Međutim, nagrada koju nam je uručio predsjednik Republike Zoran Milanović, Red hrvatskog trolista za iznimnu promociju Hrvatske vojske i Republike Hrvatske u zemlji i svijetu je svakako jedna od najvrijednijih nagrada i nama svakako najbitnija, najznačajnija nagrada. Jer je to nagrada institucije Republike Hrvatske, institucije predsjednika Republike. I obzirom da je to prva nagrada koju smo mi dobili od institucije, ona nam je utoliko još više značajna. Posebno nas je dirnulo i silno smo zahvalni na tome što smo tu nagradu dobili u Kninu 4.8. uoči Dana pobjede domovinske zahvalnosti i Dana hrvatskih branitelja. I to na Kninskoj tvrđavi, tom povijesnom mjestu, mjestu simbolu najveće pobjede hrvatskog naroda u našoj povijesti. Dakle, vojno-redarstvene operacije Oluja u okruženju hrvatskih branitelja, hrvatskih vojnika, dočasnika, časnika, hrvatskih policajaca, dragovoljaca Domovinskog rata, obitelji poginulih i nestalih pripadnika Hrvatske vojske, odnosno hrvatskih branitelja. Na tom, rekao bih, svetom mjestu za nas dobiti jedno takvo priznanje zaista je velika čast, velika radost i to je sigurno nešto na što smo ponosni i na čemu smo iskreno silno zahvalni. Prvenstveno
hrvatskim braniteljima koji su branili i obranili i koji su najzaslužniji što imamo slobodnu i samostalnu Hrvatsku. A da kako zahvalni smo i naravno svim institucijama u Republici Hrvatskoj i Ministarstvu obrane i glavnom stožeru i našem nadređenom zapovjedništvu za potporu u sklopu Oružanih snaga Republike Hrvatske koji su nam potpora. I bez te potpore, bez razumijevanja našeg vojnog vrha i Ministarstva obrane Republike Hrvatske i naravno Ureda predsjednika Republike Hrvatske, teško bi bilo stvarati rezultate i imati ovakve uspjehe da nemamo takvu potporu. Hvala svima. Kada govorimo o braniteljima, vi ste uvijek i na svetoj misi koja se služi u prigodi dušnoga dana, svetoj misi koju predslavi vojni ordinari u Republici Hrvatskoj. Svake godine ste ovdje u Zagrebu na taj dan i sudjelujete u Euharistiji, odnosno svetoj misi, svečanoj svetoj misi koja se slavite tom prigodom, naravno svojom pjesmom. To su isto posebni trenuci kada se okupe svi oni koji dakako mogu, a svi su pozvani unutar same vojske i branitelja prisustovati toj svetoj misiji. Kakav je za vas to osjećaj? Pa evo, svaku godinu, dakle, na dušni dan je misa zadušnica za sve poginule, nestale i umrle branitelje Domovinskog rata koju predvodi vojni ordinari Jure Bogdan u zajedništvu sa vojnim kapelanima u crkvi Sveta Mati Slobode na Jarunu. I Klapa Hrvatske ratne mornarice naravno svojim pjevanjem sudjeluje u tom liturgijskom slavlju. Ja vjerujem da su branitelji, poginuli hrvatski branitelji, dali najviše što su mogli. Dakle, žrtva vlastitog života je nemjerljiva sa bilo kojom žrtvom koju mi danas ili smo u to vrijeme dali u obrani domovine Hrvatske. Oni su dali živote iz duboke vjere da moraju braniti i obraniti hrvatski narod, da moraju obraniti naše obitelji. I zapravo ti ljudi zaslužuju naše poštovanje, naše trajno sjećanje. U tom duhu, u tom promišljanju, mi smo snimili pjesmu, odnosno napravili smo spot Oči u oči, koji je snimljen na spomen obilježju poginulih hrvatskih branitelja grada Kaštela i Kaštelanske Zagore, na vrhu Malačka, na jednom prekrasnom spomen obilježju koje ima jednu veliku simboliku, jednu simboličnu poruku. Naime, imena poginulih 58 branitelja su zapravo postaje križnog puta koje su napravljene u suhozidu, a na vrhu tog križa, na vrhu te staze u kojoj se zapravo nalaze imena branitelja, nalazi se veliki križ koji zapravo simbolizira patnju Velikog petka, muku Velikog petka, ali i Uskrs koji dolazi nakon Velikog petka. A mi danas svjedočimo Uskrsu Hrvatske države. I ti ljudi su dali najviše što su mogli da bi Hrvatska država danas bila samostalna, slobodna, da bismo mi u njoj mogli živjeti. I oni su zapravo jamac i nama i našoj djeci, oni su jamac hrvatske budućnosti. Zato ta naša zahvalnost i naša molitva za njih, za njihove duše mora biti trajna i ne smijemo ih nikad zaboraviti, jer kažu da ljudi umiru zapravo onog trenutka kad su zaboravljeni. Došli smo ovako redom govoreći i do jednog događaja koji je sigurno za vas možda čak bio i vrhunac ove godine, a to je hodočašće, dakle, u Rim, odnosno audijencija kod Svetoga Oca povodom 25 godina vojnog ordinarijata u Republici Hrvatskoj. Imali ste priliku i nastupiti pred Svetim Ocem. Vidimo ovdje među fotografijama i sami taj susret.
sigurno ste ganuti i sigurno je to dodatno priznanje. Evo, stisnuti ruku Svetom Ocu, imati tu čast da vas on sam ovako blagoslovi i pozdravi. Iskreno ću vam kazati, dakle, događaj i sam osobni susret svih članova klape sa Svetim Ocem je zaista nešto što nije bilo u planu. Nama je što više rečeno da teško da ćemo se moći susresti sa Svetim Ocem. Rečeno nam je da tijekom opće audijencije koja je bila srijedom, kao što znate, na trgu Svetog Petra u Vatikanu, u nekom trenutku, ako to bude moguće, kad se na hrvatskom jeziku nam obrate, možda nešto spontano zapjevamo. I to se zaista i dogodilo u jednom trenutku kad je svećenik na hrvatskom se obratio nama u ime pape. Kad je on završio svoje izlaganje, ja sam rekao dečkima, podignit ćemo se i zapjevat ćemo Rajska djevo kraljice Hrvata. U ranijem razgovoru sa našim vojnim biskupom Jurom Bogdanom, on mi je rekao, to tako učinite, ali nikako ne prekidat slučajno riječ. Ako se dogodi taj trenutak, zapjevajte. I osjetio sam to, dignili smo se na noge i zapjevali Rajska djevo kraljice Hrvata. To je jasno sa oduševljenjem prihvaćeno na trgu Svetog Petra, pogotovo od naše hrvatske zajednice, ali naravno i samim pjesmom smo privukli pozornost i samog Svetog Oca koji se okrenuo prema nama i onako podigao ruku. Nakon što smo mi završili s pjesmom, on je rekao našem vojnom biskupu da dođemo gore i da ga pozdravimo. I što kazati, to je bila prava Božja milost doći u Rim. Prvi put smo u Rimu. Dakle, mi članovi klape nikada nismo bili u Rimu, nikada nismo bili u Vatikanu. I doći prvi put u Rim i osobno se susresti sa Svetim Ocem, to je zaista prava Božja milost. Doživjeti ovako izravno tu njegovu spontanost, prirodnost, toplinu, sigurno je bio pravi dar. Ma, papa je vrlo duhovit čovjek, pun je duha. Ja sam mu onako prišao i obratio sam mu se, dobar dan papa, kako ste? A on mi je odgovorio, još sam uvijek živ. Tako da, da smo se nasmijali i evo naš biskup, pozdravili se s papom. Papa nam je svakom poklonio krunicu koja je sigurno uspomena za sva vremena i to je sigurno događaj koji ćemo pamtiti dok god nas bude. Evo, Bogu hvala na tom lijepom susretu. Nakon toga je uslijedila još jedna nagrada. Nakon što ste se vratili, uslijedilo je još jedno priznanje i to povodom 31. godišnjice ustrojavanja Hrvatske ratne mornarice, nagrada zapovjednika. Pa kako je došlo do toga i evo, malo više o samoj nagradi? Pa evo, u prigodi dana Hrvatske ratne mornarice, zapovjednik Hrvatske ratne mornarice, kontradmiral Ivo Rafaneli je uručio posebno priznanje i zahvalnicu i posebno odlikovanje Hrvatske ratne mornarice za iznimnu promociju Hrvatske ratne mornarice koju klapa Sveti Jura evo 21 godinu uspješno čini. I naravno dobili smo posebno priznanje pred svim pripadnicima Hrvatske ratne mornarice. Ono što nas je posebno ganulo i oduševilo, to je bilo da su nam evo svi zapovjednici svih postrojbi Hrvatske ratne mornarice zapljeskali i da su svi onako zdušno viknuli, to su dečki zaslužili, hvala vam što nas evo promovirate svugdje u zemlji i svijetu. Tako da evo, to je isto jedno priznanje koje je u ovoj godini nam značajno i koje krasi naše prostorije među svim ostalim nagradama u Domu Hrvatske vojske u Splitu. I početkom dakle prošloga mjeseca ono što je nekako odjeknulo cijelom Hrvatskom je da ste bili u Sjedinjenim Američkim Državama, čak štoviše malo i do Hollywooda prošetali i tako. Fotografije su se brzo podijelile i šerale, kako se to kaže, na društvenim mrežama. No svi su se pitali na koji način ste došli tamo, kako to da ste išli u Ameriku, pa tko vas je zvao, pa gdje ste sve bili. Tako
onako, to su te neke svačice koje ljude zanimaju i intrigiraju kada je svijet u pitanju. Nekako je ta Amerika, odnosno SAD, posebno interesantan i zanimljiv. A to je zapravo sve bilo na poziv Hrvatske župe Svetoga Ante Padovanskog iz Los Angelesa. Točno tako. Dakle, poštovani župnik Don Ivan Jordan nas je pozvao, naravno i župno pastoralno vijeće, da budemo gosti župe Svetoga Ante Padovanskog u Los Angelesu u prigodi ponovnog otvaranja njihove župne dvorane, koja je nažalost stradala uslijed požara. Oni su obnovili tu dvoranu, a kako zbog COVID krize i svega nisu 3 godine imali nikakva okupljanja, želja im je bila da im klapa Hrvatske ratne mornarice bude gost i da nastupimo na svečanoj gala večeri u toj novo otvorenoj dvorani i naravno i na svetoj misi u njihovoj župnoj crkvi, tijekom koje je krunjen kip gospe kraljice krunice, odnosno kraljice pobjede. Što kazati? Amerika je zaista daleko, Kalifornija još i dalje. Međutim, taj poziv smo rado prihvatili i naravno da su brojni naši Hrvati, među njima i ljudi koji su zaista uspješni, izrazili spremnost da u potpunosti financiraju sve te troškove našeg i putovanja i boravka u Americi. I zaista ganuti smo bili susretno s našim ljudima. Pogotovo, rekao bih, ovim malo starijim generacijama kojima je domovina duboko usječena u srcu, koji su prepuni emocija. Pogotovo kad su nas onako susreli u odorama Hrvatske vojske, Hrvatske ratne mornarice, posebno su bili ganuti i kazali su, evo, pratimo Hrvatsku radio televiziju, pratimo i Laudato, internetski i tako dalje, i vidimo brojne vaše nastupe, ali ono, doživjeti vas uživo bila nam je velika želja, velika čast. I u nekim kontaktima sa njima tu su potekle i suze, tu su zaista posebno emotivno reagirali kad su u pitanju domoljubne pjesme. A evo, u Kaliforniji, jer je u Los Angeles tu večer su zapravo došli Hrvati iz cijele Kalifornije, ima negdje oko 30.000 Hrvata koji se izjašnjavaju tako i žive, okupljaju se u toj hrvatskoj zajednici i svima je domovina u srcu. Svi su, vrlo često dolaze u domovinu koliko god im to obveze dopuštaju. Neki su se vratili i investirali su i svoj novac i pokrenuli i poduzeća i poduzetništvo u Republici Hrvatskoj. Tako da su zanimljive te njihove životne priče. Zanimljivo je to što ih je otjeralo iz domovine. Ne samo neimaština, siromaštvo, nemogućnost zaposlenja, nego i duboki politički razlozi koji su postojali u vrijeme komunizma. Tako da je, evo, zaista susret, kao što sam rekao, pun emocija, pun topline, jedno lijepo poznanstvo, druženje i nešto što ostaje u pamćenju i što to iskustvo rado, evo, prepričavamo, pričamo o tim susretima s tim našim ljudima i naravno i s Amerikancima koji su bili na tom koncertu. Kada govorimo da se približavamo kraju ove godine, ima li klapa Sveti Juraj još štogod možda bitnoga za najaviti do kraja godine ili nešto početkom sljedeće? Ima li kakvih projekata ili ćete se sada ipak malo povući i možda malo usporiti tempo i možda malo primiriti čisto da... jer mnogo toga je određeno tijekom godine. Da. Upravo tako, upravo tako. Bilo bi dobro da imamo više prostora i vremena malo se odmoriti, odnosno posveti se stvaranju novih pjesama, pripremi novih projekata i tako dalje. Brojne su pjesme i projekti koji imamo u planu, ali trebamo vrijeme za to. Evo, jedna pjesma nova je isto tako snimljena, međutim, sad trebamo neko vrijeme
da se ona studijski završi, aranžman studijski, da se snimi spot i tako dalje. Ono što nam sad najskorije slijedi, to je odlazak u Vukovar povodom sjećanja na žrtvu Vukovara 1991. gdje smo, evo, kao što znate, svaku godinu sudionici tog programa. Ovu godinu ćemo nastupiti na svečanosti otvaranja spomenika Kati Šoljić i četvorici njenih sinova na sajmištu u Vukovaru. Naveče smo na molitvi i paljenju svijeća ispred Vukovarske bolnice za sve žrtve Ovčare, za sve žrtve koje su odvedene iz Vukovarske bolnice i naravno za sve žrtve Vukovara, a sutra nam smo sudionici kolone sjećanja. Vukovar kao vječna žrtva, ja bih rekao da je Vukovar u pravom smislu žrtvenik domovine, oltar domovine. I trebamo učiti mlađe generacije, našu djecu, unučad, da znaju što se dogodilo u Vukovaru, što je obranjeno u Vukovaru i da imaju taj osjećaj zahvalnosti toj silnoj žrtvi tog grada, grada heroja, kao i žrtvi mnogih naših mjesta koja su stradala u Domovinskom ratu. Ali Vukovar je opet zaseban, poseban i onog trenutka dok smo zahvalni, vrijedni smo samopoštovanja i tuđeg poštovanja. Dok smo zahvalni onima koji su se žrtvovali za naše dobro i za našu slobodu. A to je Vukovar, to su vukovarski branitelji, to su generalno hrvatski branitelji u Republici Hrvatskoj. Ma gdje bili? I evo, koristim prigodu ih pozdraviti na poseban način 100%-ne hrvatske ratne vojne invalide i naravno obitelji poginulih i nestalih hrvatskih branitelja. Hvala vam najljepša na ovom razgovoru i gostovanju na Laudato televiziji i obilje Božjeg blagoslova u vašem daljem radu. Svima vama u Klapi. Hvala vama, hvala Laudato televiziji koja nas uvijek prati i hvala vam što postojite. Mnogi vas gledaju i uživamo u vašem programu. Kad god imamo prostora i vremena, vrlo rado gledamo Laudato, gledamo brojne emisije. Imate zaista mozaičan program i Bogu hvala što postojite. Hvala vam puno. Hvala i vama na pozornosti, dragi gledatelji. Sada slijedi pregled dana i nakon toga ostanite uz Laudato TV. Svako vam dobro i srdačan pozdrav. Svakog dana mislim na tebe, slušam vijesti, brojim korake, nemir je u srcima, a ljubav u nama, ima samo jedna istina. Svaka zvijezda sija za tebe, kamen puca, pjesma putuje, tisuću generacija, noćas ne spava, cijeli svijet je sada sa nama. Srcima,
Papa Franjo započeo svoj apostolski pohod Bahreinu. Na samom početku održao je susret sa predstavnicima vlasti, civilnog društva i diplomatskog zbora u dvorištu kraljevske palače Sakhir. U svom pozdravnom govoru istaknuje: iz ove zemlje koja je atraktivna zbog mogućnosti zapošljavanja koje nudi, želim podsjetiti na pojavu svjetske krize rada. Često nedostaje posla koji je dragocjen poput kruha. Često je otrovan kruh jer zaboravlja. I u jednom i u drugom slučaju, u središtu više nije čovjek kojemu se s ovog svetog i nepovredivog prava smiju hijene koje samo gledaju kako zaraditi novac. Stoga treba posvuda zajamčiti sigurne i čovjeka dostojne uvjete rada koji ne ometaju, nego pogoduju kulturnom i duhovnom životu, koji promiču društvenu povezanost za dobrobit zajedničkog života i razvoja samih zemalja, kazao je Sveti Otac. U nastavku svog govora poručuje kako smo danas svjedoci svakodnevnim prijetnjama i pothvatima smrti, posebno misleći na monstruoznu i besmislenu stvarnost rata koji posuda sije uništenje i iskorjenjuje nadu. U ratu dolazi do izražaja najgora strana čovjeka, sebičnost, nasilje i laž. Da, jer rat, svaki rat, predstavlja i smrt istine. Odbacimo logiku oružja i promijenimo smjer. Pretvorimo ogromne vojne izdatke u ulaganje u borbu protiv gladi, nedostatka zdravstvene zaštite i obrazovanja. Gledajući na arapski poluotok, posebnu i iskrenu misao upućujem Jemenu, izmučenim zaboravljenim ratom koji, kako i svaki rat, ne vodi u pobjedu već samo u gorke poraze za sve, kazao je na kraju Sveti Otac. Podsjetimo, ovo je 39. papino putovanje izvan Italije, koje će trajati sve do nedjelje 6. studenog. Misu za sve vjerne mrtve na dušni dan u katedrali Svete Stošije u Zadru predvodio je zadarski nadbiskup koadjutor Milan Zgrablić. Na molitvu nas okuplja vjera koju u simbolu vjere ispovjedamo: vjerujem u općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Crkva svima preminulima u znaku vjere posvećuje posebnu pažnju.
na koncu našega života smrt oduzima sve što je zemaljsko, ali ne ono što smo primili po milosti koju sadrži svaki sakramenat i po kojoj smo neotuđivo pridruženi uskrsom tajstvo našeg spasitelja Isusa. Po smrti ogoljeni smo od svega zemaljskoga, ali duša zaodjenuta haljinom krsne milosti ulazi pred lice Boga pravednog i milosrdnog. I Stari i Novi Zavjet govore o vjeri u uskrsnuće i vječni život. Isus ljudima poklanja vječni život. Poznajući Isusa, upoznajemo i Oca. A upoznajući Oca, ulazimo u zajedništvu sa životvorcem, izvorom života, svjetlom od svjetla. U misi na dušni dan molilo se i za pokojne zadarske nadbiskupe i svećenike. Na kraju mise, monsignor Zgrablić i svećenici u pokrajnjoj lađi katedrale pomolili su se nad grobnicom zadarskih nadbiskupa. U toj su grobnici pokopani zadarski biskupi Mate Garković, Marijan Oblak i Ivan Prenđa. Svaki od njih bio pozvan da u crkvi čuje kao svoje riječi svetoga Pavla: za mene je živjeti Krist. Ovaj poziv, započet još u krštenju, osnažen po milosti svete potvrde i svetoga reda, neprestano se hranio i snažio u slavlju svete Euharistije i sakramenta pomirenja. Kroz ove svete čine produbljivao se u njima biti u Kristu, tako da im smrt nije bio gubitak, već dobitak. Dobitak onaj konačni i najveći. Krist i s njime punina života. Molimo za njih Gospodina da u punini postignu taj cilj. Tko se za života opredijeli za Boga, neopozivo ulazi u Božju milost i ljubav, istaknuo je đakovačko-osječki nadbiskup monsignor Đuro Hranić, predvodeći na dušni dan večernje misno slavlje u đakovačkoj katedrali. Na početku homilije kazao je kako je iz statističkih podataka koje na kraju godine iznose župnici vidljivo da značajan broj pokojnika, nažalost, umire bez primljenih sakramenata, ispovjedi i pričesti, kao i bez bolesničkog pomazanja. Već iz tih podataka vidimo redovito da smo mi sami, rodbina naših pokojnika, bili nemarni, te da im u njihovoj bolesti nismo pozvali svećenika, odnosno da nam je dio naših preminulih otišao s ovoga svijeta iznenada, te da mjesecima pa i godinama prije toga nisu dolazili na svetu misu i da nisu živjeli sakramentalnim životom, pa su i svoj zemaljski život primili bez sakramenata, ispovjedi, pričesti i bolesničkoga pomazanja. Nastavio je kako je takvih nedosljednih i nepostojanih vjernika u crkvi bilo oduvijek, čak i u najranijim stoljećima progona crkve u Rimskome carstvu, a koja se danas nerijetko idealiziraju. Bilo je, osim mučenika koji su hrabro umirali za svoju vjeru, i onih koji su se uplašili, koji nisu bili heroji i koji su u tim trenucima u strahu za sebe, za svoj život, na carsku zapovjed žrtvovali poganskim bogovima i tako otpali od vjere i od crkvene zajednice. Umjesto da mučeničkom smrću potvrde svoju pripadnost Kristu i ispovjede svoje zajedništvo s crkvom, žrtvovali su i poganskim bogovima i tako napravili lom. Neki od njih kasnije su se poželjeli vratiti u okrilje crkve, nastavio je nadbiskup Hranić, a iz te pokorničke prakse rane crkve koja je time nastala, razvio se nauk o čistilištu. Crkva je došla do svijesti da se pokora, ako je potrebno, može nastaviti i poslije smrti. Čovjek koji se za života opredijelio za Boga, neopozivo je ušao u Božju milost,
i ljubav. I ako se trudi u zajedništvu s Bogom, pa makar da je slab, čovjek, ako se zbog toga kaje, zbog svoje slabosti, neće izgubiti Božju ljubav i milost, jer Bog ljubi i Bogu je stalo do svakoga čovjeka. No da bi ušao potpuno u zajedništvo s Bogom, čovjek se mora čitavim svojim bićem poistovjetiti sa svojom temeljnom odlukom za Boga. To se zbiva u pokori koju je crkva nazvala i definirala kao čistilište. Uz nadbiskupa u miru Marina Srakića i pomoćnog biskupa Ivana Čurića koncelebrirala su još šestorica svećenika, a svetu je misu pjevanjem pratio katedralni zbor. Na spomendan svih vjernih mrtvih, dušni dan, riječki nadbiskup Monsignor Mate Uzinić predslavio je katedrali Svetoga Vida u Rijeci misu zadušnicu za pokojne riječko-senjske nadbiskupe. U propovjedi je izdvojio tri riječi koje obilježavaju dan molitve za naše pokojne, kao i molitve za pokojne riječko-senjske nadbiskupe, vjeru, nadu i ljubav. Osvrnuo se na prve dvije i pojasnio da vjera završava smrću, jer nakon smrti nemamo potrebu za vjeru. Nada prestaje tek kad smo potpuno u Bogu, kada smo ušli u puninu Božje radosti i nemamo se više čemu nadati. Oni za koje mi molimo, ako su u čistilištu, žive u nadi. Mi trebamo i vjeru i nadu, a ono što nas povezuje i sa svetima i s onima u čistilištu je ljubav. Ljubav trajno ostaje. Ona nikada ne prestaje. Svi bismo to trebali na svoj način biti koji participiraju na toj beskonačnoj Božjoj ljubavi. Ja vjerujem da se spominjemo i sa zahvalnošću sjećamo i naših biskupa i nadbiskupa koji su, vjerujem, svoje živote s ljubavlju gradili u povijest ove crkve. Kao što su to učinili mnogi svećenici, mnoge posvećene osobe i mnogi vjernici. Ljubav je ono što nije prestalo, to je ono što su oni ponijeli sa sobom i čemu mi danas svojom ljubavlju i prema njima, ali u odgovoru na onu Božju ljubav kojom smo ljubljeni želimo dati i svoj doprinos. Zato smo danas tu, da na ljubav kojom smo ljubljeni odgovorimo ljubavlju i da tu ljubav namijenimo kroz molitvu za pročišćenje svoje braće i sestara, ali i da sami postanemo i budemo pročišćeni ljubavlju, jer ljubav je ono jedino što doista vrijedi, što doista ima smisla, što nikad ne prestaje, što ćemo ponijeti sa sobom. Zaključujući je istaknuo da dok mi molitvama pomažemo našim pokojnima, pronalazimo i vlastito mjesto u crkvi i svijetu, a po tome i mjesto koje je u raju i za nas pripravljeno. A na kraju svete mise nadbiskup je predvodio molitvu nad grobnicom u kojoj su pokopana trojica riječko-senjskih nadbiskupa. Viktor Burić, Josip Pavlišić i Anton Tamarut. Njihove i duše svih vjernih. Grkokatolička crkva proslavila je nedjelju Krista Kralja u istoimenoj grkokatoličkoj župi u Vukovaru. Svečanu liturgiju služio je križevački vladika Monsignor Milan Stipić u koncelebraciji s više grkokatoličkih i rimokatoličkih svećenika, a prigodnu propovjed održao je đakovačko-osječki nadbiskup i metropolit Đuro Hranić. U propovjedi je poručio kako od Krista učimo da je vrhunac ljubavi oprostiti. Isus Krist prekinuo je spiralu zla i nasilja i toga čini pobjednikom. Zato je Isus Kralj, najveći, najsnažniji i najmoćniji, kazao je nadbiskup. Isus Krist je stoga uistinu kralj vasione, kozmosa, svega stvorenoga. I to je središnja poruka i današnje nedjelje Krista Kralja. No Krist svoju kraljevsku moć i pobjedu
pokazuje na drugačiji način nego li mi ljudi. Njegova se moć, snaga i slava očituju u bezuvjetnoj ljubavi, u bezuvjetnom povjerenju u Oca, i ljubav je njegova snaga. Ovom liturgijom župljani ove župe oprostili su se od dosadašnjeg župnika oca Vladimira Magoća, koji odlazi u mirovinu, a svečano je u novu službu uveden novi župnik, otac Oleg Zakaljuk. Nova župa daje nove izazove, ali i nova prihvaćanja, pa evo nadam se da ću uspjeti revno obavljati tu Kristovu službu koju mi je povjerio biskup Milan. Evo, osjećam se zbilja radosno i moja obitelj, ali supruga je moja Vukovarčanka, tako da evo, na jedan osobit način imamo i obiteljske poveznice sa gradom Vukovarom i nastojimo jednostavno i boriti se da pokažemo uistinu koliko smo mi Grko-katolici ovdje prisutni i koliko nas ima i koja je zapravo ta naša snaga i naša ljepota obreda koju posjedujemo. Nadbiskup Hranić se u propovjedi osvrnuo i na 60 godina postojanja Grko-katoličke župe Krista Kralja u Vukovaru, spomenuvši se njezina osnivanja 1962. godine, velikih žrtvi i odricanja u komunističkom vremenu, kao i stradanja u Domovinskom ratu u kojem je župa izgubila čak 15% svojih vjernika mlađe životne dobi, ponajviše kao branitelje Vukovara, a onda i kao civilne žrtve rata. Na kraju je zahvalio ocu Vladimiru koji odlazi u mirovinu, a novom župniku, ocu Olegu, poželio da voli i poštuje svoje župljane, da bude vjernik među vjernicima, da zajednici navješta Božju riječ, da ju posvećuje, za nju moli i da joj služi u ljubavi. Vladika Milan Stipić je na liturgiji oca Vladimira imenovao protojerejem Stavroforom Križevačke eparhije u znak zahvalnosti za višegodišnji rad na obnovi župne crkve i pastoralni rad u župi. Na liturgiji su sudjelovali i predstavnik Evangeličke crkve kao i imam Islamske zajednice u Vukovaru.